Možemo kao će u tim češke situacije biti sigurno takva, zato treba jedna savršena tehnika, savršena organizacija, znači šematski pristup osvajanju napada, znači međulinijski prostor i treći igrač, odvajanje, kreiranje prostora s druga. Tu smo mi malo tanki, što se kaže, u toj nekoj discipliniranoj napadačkoj igri, disciplinirana napadačkoj igri smo malo, malo tanki, više smo ofanzivni kad jednostavno raštrkanija priča na terenu. Znači, vidjet ćemo. Marko, ti misliš da se sad da će si zabunkerirati u nas? Hoće, kao što je Romeo rekao, hoćemo morati biti disciplinirani, čekat, strpljivo, graditi akcije, ili će se igrati malo otvoreno? Pa gledajući svom lukom nogometne igre i kroz tu nogometnu analitiku, oni bi trebali igrati isto kao što smo mi protiv Engleza igrali jedino logički u tom bloku kako bi spriječili međulinijske prostore za Kejna i kako bi spriječili prostore iza naše obrane za Sterlinga i Podena. I to je jedan dio koji je Hrvatska reprezentacija dobro radila jučer. Da li će Češka igrati protiv nas u takvom sustavu? Vjerojatno hoće. Ono gdje se tada može pojaviti problem je za nas ta igra, mehanizmi igre u fazi napada. Sam izbornik je jučer nakon utakmice odmah detektirao taj problem i to je vidljivo bilo je samo utakmice, ne samo ovo, nego utakmicama koje su prethodile ovo i Belgija i kvalifikacije i Liga nacije. To je segment koji moramo drastično promijeniti ako želimo nešto postići na ovom prvenstvu, ako želimo pobijediti. Same analize koje sad čitamo kroz medije, kroz televizijske analize, svi su složeni da Hrvatska u toj fazi napada nije dobra, ali nigdje nisam pročitao konkretno kako i na koji način problem treba riješiti. To je uvijek tako, niko ne nudi rješenje. Ono, ja sam u prethodnoj našoj podcastu, prvom podcastu tu donekle bio na tragu ono kako i na koji način bi to trebalo izgledati, pogotovo u ovoj utakmici protiv Engleske gdje mi je neshvatljivo bilo da imamo po desnoj strani Kramarića koji je trebao u fazi obrane se previše trošiti jer su upravo Englezi tu radili tu brojčanu superiornost kako bi nas probijali kroz te strane, tu se Kramar previše trošio, nelogično da on tu igra upravo na toj poziciji. Proćemo Marko detaljno pozicije, Romeo mora sad pitat, malo smo prije emisije razgovarali, vaš i posao i stručnost bila usmjerena ka HNS-u, ka tim mladim generacijama, imate širok spektar pregleda tih mladih igrača. Rekli ste jednu zabrinjavajuću činjenicu koja bi nas mogla zadesiti u budućnosti. Gledajte, to je kad si drugi na svijetu u bilo čemu, a pogotovo u nogometu, to je onda stvar koja doslovno se planeta onako strese malo nama u korist sad kad je bila. Međutim, kad pogledaš, ne samo zbog ovoga što je Luka rekao, da mi je to jako ostalo, zato znam da on zna i znam da ljudi koji su u savezu znaju kako je na koji način su postavljeni kriteriji rada u svijetu, ulaganja, investiranja, zato mi je užasno krivo da taj marketinški bon koji se napravio sa Rusijom nismo iskoristili sa gradnjom stadiona koji smo mogli napraviti ovako, da gore piše Hyundai Arena, Toyota Arena ili bilo kako drugačije, da ne kažem sa još jako, jako puno centara, uz dužno poštovanje naša najveća kluba, kako je na koji način nogometna škola, u kojim uvjetima djeluje u Dalmaciji dole, da ne komentiram, ali mislim da to stvarno, kad govoriš o nekim pretpostavkama, mi koji putujemo